Evo, 20. obljetnica smrti prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana. Danas sam ovdje kao državni vrh, ali i brojni poštovatelji djelanja državničke uloge u presudnim trenucima za hrvatsku slobodu, hrvatsku neovisnost, hrvatsku demokraciju, oslobađanje okupiranih područja, mirnu reintegraciju hrvatskog Podunavlja i vrlo jasno zacrtani smjer razvoja i u političkom, gospodarskom, socijalnom, a i u međunarodnom. Dr. Tuđman je kao državnik, kao disident, kao povjesničar, kao zapovjednik, kao političar, prije svega kao pobjednik, ostavio neizbrisan trag u povijesti hrvatskog naroda i svojom mudrošću i znanjem iskoristio prekretnički trenutak na europskom kontinentu kako bi hrvatskom narodu ostvario tisućljetni san slobodne samostalnosti.